Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Slušajući ovu raspravu prije toga, mislio bi čovjek da ne živimo u Hrvatskoj, da je sve idealno. A istina je sljedeća, da je zdravstveni sustav u raspadu, u potpunom rasulu i šteta što nema predsjednika Sabora jer je vjerojatno pobjegao da ne bi morao odgovarati na pitanje zašto raspravu o radu stožera gura opet navečer i sakriva istinu od naroda. A istina je sljedeća, da su mrtvačnice pune. 26. svibnja u Splitu ove godine predsjednik najkorumpiranije vlade u hrvatskoj povijesti kao nekakav samodopadni hvalisavac izjavio je pobjedili smo koronu. Sad je jasno da je izgubio u potpunosti kontakt sa stvarnošću. Hrvatska je najgora u Europi i po broju mrtvih i po broju zaraženih. Najgora. Tko je za to odgovoran? Plenković i njegov takozvani stožer. Stožer koji je od početka na daljinski upravljač HDZ-a, stožer koji je prvo zatvorio Hrvatsku prvi lockdown nakon izbora u HDZ-u, pa su otvorili Hrvatsku za potrebe parlamentarnih izbora jer je to tad pasalo HDZ-u, pa su sad opet zatvorili Hrvatsku, ali tek nakon drugih izbora u HDZ-u. Dakle, sve ostale europske zemlje su to napravile puno prije, mjesec dana prije. Naravno, ovaj stožer je čekao zato jer je isključivo politički i donosi političke odluke. Taj stožer, kako ga ja zovem, ili pokretna govornica, kako se uvriježilo u narodu mišljenje o stožeru, je uz podršku liječnika i epidemiologa koji su na platnom spisku vlade pokušava uvjeriti hrvatsku javnost već mjesecima da je sve u redu. A nije u redu. Oni koji misle drugačije, njih su pokušali prije neki dan izbaciti iz vladinog zdravstvenog savjeta. A taj stožer donosi u najmanju ruku odokativne mjere koje nemaju apsolutno nikakve veze čak ni sa zdravim razumom. Poput mjera crkve i shopping centri otvoreni, kafići i restorani zatvoreni. Mi smo od početka, ja osobno, pandemije upozoravali da ne postoji nikakva strategija borbe s virusom. Predlagali smo čitav niz zakonskih rješenja za pomoć radnicima, umirovljenicima, obespravljenima, zdravstvenim djelatnicima na prvoj crti obrane od virusa. Ja sam u lipnju upozoravao da je žarište epidemije i u noćnim klubovima, ali i u školama, pogotovo srednjim školama, jer srednjoškolci putuju javnim prijevozom na posao, a žive sa roditeljima, ali nažalost i sa djedama i bakama u Hrvatskoj. Upozoravao sam i pokazivao projekcije IHME instituta koji je govorio da će u Hrvatskoj na jesen biti 3000 novo zaraženih. Danas ih je 4,5. Nekima je tada to pokazivanje papira bilo smiješno. No danas više nije smiješno. Za više od 2000 obitelji koje su zavijene u crno, kojima su umrli njihovi najmiliji. Po tim projekcijama vodećih svjetskih instituta do kraja travnja u Hrvatskoj će biti preko 8000 žrtava. Biti će više civilnih žrtava od korona krize nego što je bilo civilnih žrtava u Domovinskom ratu. Dakle, jasno je u potpunosti da je situacija izmakla kontroli. A da je sustav u kolapsu potvrđuje i to da se više uopće ne evidentiraju kontakti, nego osoba dobije poruku da nazove svoje kontakte. I ljudi, nažalost, koji bi vjerojatno u Njemačkoj, Italiji, ali ako hoćete istočnu Europu, Slovačkoj, Češkoj, Poljskoj preživjeli, u Hrvatskoj umiru zbog popunjenosti zdravstvenih kapaciteta. Uostalom, o tome najbolje svjedoče i dramatični vapaj i upozorenja liječnika i medicinskih sestara iz hrvatskih bolnica, koji kažu kako se teško nosi s krizom. Hrvatska je dakle najgora u Europi i po broju novozaraženih i po broju mrtvih. Najgora. I dok se pojedini mediji bave ugostiteljstvom, mrtvačnice su pune. Od tamo nema slika. Bolnički odjeli su, nažalost, pretrpani. Ni od tamo nema slika. Mnogi ljudi s upalom pluća ostaju kod kuće, nažalost, i umiru kod kuće. Taj podatak nije sada dostupan, ali biti će dostupan u statistici za 6 mjeseci. I moje pitanje, tko će odgovarati što dnevno gubimo 70 ljudi? Tko će odgovarati što dnevno 2 autobusa mrtvih imamo? Tko će odgovarati i tko će nositi na duši tisuće mrtvih, više žrtava nego civilnih žrtava Domovinskog rata? Plenković, njegov stožer i njegova vlada. I ovakav broj mrtvih,
i ovako neuspješna borba protiv pandemije mu nisu nikakva referenca, stoga mu je europska karijera vjerojatno gotova. Ali s obzirom na teško stanje, nije u pitanju samo europska karijera. Uskoro počinje propitivanje i njegove premijerske dužnosti. Hvala vam. Poštovani predsjedavatelju, kolege zastupnici i zastupnice. Jučer je bio Međunarodni dan borbe protiv korupcije. No jučer o tome nisam posebno govorila, niti to posebno obilježila. O tome ću govoriti danas, kao i mnoge druge dane, jer se o borbi protiv korupcije, o razlozima zbog kojih smo u toj borbi toliko porazno neuspješni, kao i o prijedlozima kako to promijeniti, treba govoriti svaki dan, 365 dana u godini. Borba protiv korupcije nije puko ponavljanje praznih parola i fraza, poput one kad Branko Bačić kaže da su HDZ i vlada Andreja Plenkovića stjegonoše borbe protiv korupcije. To su riječi od kojih se naježi svatko tko ima makar zrno poštenja u sebi. Borba protiv korupcije nije niti izvikivanje populističkih pokliča uhvatite lopova, niti predlaganje zakona koji dobro zvuče među biračima, no u praksi su ili neprovedivi ili ne donose ono što u svom nazivu nose, ili su po svom učinku slabi, kao što je to zazivanje zakona o porijeklu imovine i brojnih drugih, zbog toga što nam porezna uprava nije osmišljena tako da se može provesti sve ono što bi taj zakon trebao značiti. Borba protiv korupcije nisu niti spektakularna uhićenja koja nakon početne euforije u medijima nikada ne dožive svoje suđenje i epilog uspješno okončanog procesa. U uređenim društvima uspješna borba protiv korupcije vodi se tako da se mogućnost njezine pojave svede na najmanju moguću mjeru, tako da se ona prevenira, tako da se 99% spriječi na vrijeme kako bi se ona jedan preostali posto mogao provući kroz uspješno i dobro osmišljeno funkcionalno pravosuđe, kroz represivni dio sustava. Međutim, toga kod nas nema. Nema niti učinkovite prevencije. Nema volje da se bilo što pomakne s mrtve točke u koju smo zapeli i stali. Napredak koji je bio ostvaren povodom ulaska u Europsku uniju izbrisan je u posljednjih nekoliko godina vladavine Andreja Plenkovića kao potezom pera. S takvom lakoćom, kao što je svoje vremena naložio svojoj tajnici da razriješi neke ministre, i to mimo procedure i mimo onih ovlasti koje su Ustavom propisane Hrvatskom saboru. Eto, s takvom lakoćom su kroz nekoliko poteza eutanazirana, marginalizirana i oslabljena ključna antikorupcijska tijela. I kao netko koji je u borbi protiv korupcije bio na toj prvoj liniji obrane među pješadijom, jer preventivna tijela kao što je to Povjerenstvo za sukob interesa to i jesu, dakle pješadija, mogu reći bolnu istinu. A to je da mi nemamo sustav, nemamo dovoljno jake, dovoljno smislene, dovoljno definirane institucije, pa se borba protiv korupcije u Republici Hrvatskoj svodi na mukotrpan i Sizifov posao, često na izoliranu i usamljenu bitku jednog čovjeka koji nije savio svoju kičmu protiv sustava. Uglavnom, uz spoznaju da je ta bitka unaprijed izgubljena. I ovaj govor posvećujem njima, običnim ljudima koji su dali svoj mali, a zapravo nemjerljiv doprinos u tome da ne potonemo kao društvo do dna. Jučer sam govorila o heroinama u sportu. Danas govorim da su naši najveći heroji borbe protiv korupcije ne oni koji bi to po svom položaju, po svojim funkcijama i dužnostima trebali biti. Nisu to čelnici PNUSKOK-a, USKOK-a, DORH-a, nisu to niti uvaženi, visoko ustoličeni suci koji se često svrstaju s krive strane vrata nekog ilegalnog i opskurnog kluba. Ne. Heroji protiv korupcije danas su obični ljudi koji nisu dopustili da ih u potrazi za istinom obeshrabri potkupljivi sustav. Spomenut ću samo neke od njih koji su nas svojim radom i zalaganjem i društvenim angažmanom spasili od srama da nismo baš toliko loši koliko bi zapravo po kvaliteti naših institucija mogli biti. Na prvom mjestu su novinari. Naše najveće afere ne otkrivaju nadležne institucije i tijela, nego istraživački novinari koji vrlo često tim riskiraju svoj život. Sjetimo se afere Borg. Sjetimo se kako su otkrivene afere Franje Lucića i njegovih poslovanja. Sjetimo se Tomislava Tolušića, Lovre Kuščevića, Milana Kujundžića, Gorana Marića i inih drugih. Druga osoba koju smatram da treba pohvaliti za borbu protiv korupcije je Boro Nogalo. On je ujedno i ogledni primjer što se događa osobama koje imaju znanja, stručno iskustvo, međunarodne reference, i kako prolaze kada se lokalni i državni moćnici namjere na njegov rezultat i njegov uspjeh smatrajući ga svojim plijenom. I treća osoba koju bih htjela pohvaliti je Viktorija Knežević, dubrovačka odvjetnica, koja je osmislila jednu inicijativu
usmjerenu na poboljšanje kvalitete rada lokalne javne uprave. Osmislila je portal koji služi ocjenjivanju, koji se svugdje u Europi smatra kao hvale vrijedan doprinos unapređenju rada kvalitete javne usluge. Nadam se da se neće obeshrabriti time što je Agencija za zaštitu osobnih podataka naložila njezino gašenje. Hvala.